izvuć iz našeg istraživanja i možemo li postići jedan od ključnih motiva zašto koristimo kvalitativno istraživanje, a to je dublje upoznavanje sa problemom. Načelno, moderator bi kada naiđe na osobu koja ima više iskustva sa zlostavljanjem, morao njoj posvetiti više pažnje, dati ili postaviti više potpitanja kako bi bolje rasvijetlio problem koji istražuje. Kolika je razina traumatizacije čačkanja po bolesnom zubu, da tako kažem, ili jednostavno rečeno iskustva u kojem bi istraživač trebao slijediti svoj nerv istraživača, svoj nerv da je otkrio nove informacije,